je kao mak, što ti me znači, poruka sveta, povješu na mječi, ali tvoj sveti danas nas uči, s tobom smo uvijek od svih zala jači. Poštovani gledatelji televizije Šibenik, dobra vam večer, hvaljen Isus i Marija. Vi gledate vjersku emisiju Riječ nade. U prošlu nedjelju proslavili smo svetkovinu Uskrsa. U ponedjeljak bio Emaus na rijeci Krki. Odmah u nastavku ove emisije donosimo više sa ovih događaja. Krist jučer i danas. Okupili smo se proslaviti događaj koji nas nadilazi, koji mijenja svijet kao nijedan drugi. Noć Kristova uskrsnuća iz groba, blažena noć o kojoj je pisano i noć će sjati ko dan. Čitava večerašnja liturgija pokušava znakovima, simbolima, gestama uvesti nas u nadnaravno, u božansko djelovanje, u otvorena vrata vječnosti, u život s Bogom zauvijek, poručio je šibenski biskup Tomislav Rogić na Veliku subotu 16. travnja predvodeći obrede vazmenog bdijenja u katedrali Svetog Jakova u Šibeniku. Večerašnja čitanja žele nam zorno predočiti koji je Božji plan s čovjeku, Božji plan spasenja. Krenuli smo od stvaranja, kad je još sve bilo dobro i savršeno po Božjem planu, a onda se čovjek odlučio na neposluh. Htio je svoje planove, htio je sam biti Bog, htio je biti gospodarom života i smrti i zadesila ga je smrt kao posljedica grijeha. Ali ni tada Božja ljubav ne napušta čovjeka. Pronalazi Abrahama, Mojsija, Davida, proroke. Od samoga početka obećava Bog poslati spasitelja i iscijeliti Adamov grijeh. Bila su potrebna stoljeća, progoni, ropstva, ratovi, nevolje svih vrsta da čovjek progleda, da ispuni Božji plan spasenja. Bog je tako htio. Taj način našega spasenja po žrtvi svoga sina pokazao je svu svoju poniznost, ljubav do kraja neopisive žrtve. Pokazao je svoju svemoć i pobjedu života nad smrću. To se, braćo i sestre, odigrava u ovoj svetoj noći po Kristovu uskrsnuću. Pred nama su dvije stvarnosti oko kojih se svaki čovjek mora opredijeliti. Prva je, želim li Bogu darovati svoju slobodu, podrediti svoje življenje Božjim planovima i zakonima, dopustiti mu da me mijenja i biti baštinikom pobjede života koju svjedoči uskrsnuće. A druga je, na čemu temeljim svoju životnu nadu? U koga se uzdam? Jesu li to vlastite snage ili po vjeri u uskrsnuće, u nevoljama ustrajavam zato što me nasi nada u Božju pobjedu, dobra, ljubavi, istine i života koju Krist ostvari svojim uskrsnućem. Zato, braćo i sestre, neka ova sveta noć Kristova uskrsnuća bude noć našeg obnovljenog opredjeljenja za Krista. Neka naša životna nada bude u njemu čvrsto usidrena, da njegova pobjeda postane i naša pobjeda po snazi Božje ljubavi za nas, u žrtvi križa i snazi uskrsnuća očitovano. Bog u kojega kršćani vjeruju je Bog živih, a ne mrtvih. Sam Isus tako reče. Podare nam je dah života da ovdje na zemlji prionemo uz Božje milosrđe, uz Isusova blaženstva, uz Kristovu zapovjed ljubavi s posljednje večeri. Tada naš zemaljski život nije konačan, nego beskonačan. Tada poznamo smrt, ali kao prag, kao prolaz iz ropstva u slobodu i smrtnosti u život vječni. To je ono što na Uskrs slavimo,
i na čemu našu vjeru hranimo. Dopustimo da Krist uskrsli bude i naš pobjednik. Šibenski biskup Tomislav Rogić na svetkovinu Uskrsa u nedjelju 17. travnja predvodio je svečano misno slavlje u katedrali Svetog Jakova. Koncelebrirao je župnik katedrale Don Krešimir Mateša, a posluživao je đakon Don Šime Plejadin. Istina uskrsnuća ispunit će mnoga srca stvarati i odgajati novi narod. Narod Boži koji poznaje pisma, koji povjerova sili Božjoj koja pobjeđuje smrt, snagom podnesene žrtve, snagom sebedarne ljubavi, snagom neuništivog života Boga stvoritelja i spasitelja koji svoje spasenje daruje praštajući grijehe onima koji unj povjeruju. Pavlove riječi koje smo danas čuli: ako ste se uskrsli s Kristom, tražite što je gore, gdje Krist sjedi s desna Bogu, za onim gore težite, ne za zemaljski. Ta umrijeste i život je vaš skriven s Kristom u Bogu. Kad se pojavi Krist, život vaš, tada ćete se i vi s njime pojaviti u slavi. Braćo i sestre, te Pavlove riječi upućuju naše zemaljske korake, naše svakodnevne misli, naše brige, teškoće, neizvjesnosti i sumnje i strahove i naša razočaranja i onu neshvatljivu zloću i moć ratnih razaranja s kojom se susrećemo iznova i tolike životne apsurde s kojima se čovjek u svom životu susreće i dolazi pred zid. Sve to Pavlove riječi usmjeravaju prema budućoj slavi, kada se i nama pojavi Krist, život naš, a mi s njime u slavi. Vječnost, raj, život zauvijek, punina života u Bogu, pobjeda ljubavi nad svakom mržnjom, trijumf oproštenja nad svakim grijehom, ostvarenje kraljevstva nebeskog nudi nam onaj obrat koji se dogodio u srcu, u životu Marije Magdalene, Petra i Ivana, kad su otkrili da je grob prazan, kad su povjerovali pismima, kad su susreli uskrsloga i kada su za njega nastavili živjeti, svjedočiti i navještati uskrslog Gospodina. Želimo da se to pretoči i u naše živote. Molimo da nam srca budu dovoljno otvorena, a svakodnevno koračanje prema vječnosti, u sigurnost očeva zagrljaja, da nam daruje onu puninu života, sigurnosti i radosti. Zato još jednom želim vam da vas zahvati uskrsna radost, radost uskrsne Kristove pobjede, snaga uskrsne vjere apostola, i ispunjeno srca koje je spoznalo pisma i poruku Božju, te od nje živi svakoga dana. Amen. Preko misnog slavlja pjevao je mješoviti zbor katedrale Svetog Jakova pod ravnanjem profesorice Jelene Mikulandra i uz orguljašku pratnju Nikole Lovrića Caparina. Thank you.
Uskrsni Emaus ili Uskrsna Euharistija u prirodi tradicionalno je slavljena na uskrsni ponedjeljak na Skradinskom Buku u Nacionalnom parku Krka. Slavlje uz koncelebraciju desetak svećenika predvodio šibenski biskup Tomislav Rogić. Posebnost uskrsnog Emausa na Skradinskom Buku duhovna je dimenzija samog okupljanja. Euharistija, slavljena u prirodi, poseban je doživljaj. Uskrsnu poruku okupljenim hodočasnicima uputio je biskup Tomislav Rogić. Braćo i sestre, eto nas u Emausu ovdje na Krki da prepoznamo Isusa u lomljenju kruha Euharistije. U njegovoj riječi da nađemo tumačenje i odgovor u našim međusobnim odnosima i životima, riječima i djelima, da mu dademo mjesta da hoda s nama. Kako bi postali dionici spasenja vječnog života, kako bi i mi prepoznali njegova djela u svom životu. Nađimo češće trenutke tišine i molitve, one osobne, u vremenu koje smo odvojili za Boga u svakom danu, one zajedničke molitve, osobito u obitelji, obitelj koja se moli u svojoj župnoj zajednici, velikoj obitelji, trenutke tišine u kojima ćemo razmatrati djela Božja i u svom životu, dopustiti mu da s nama hoda, da nam tumači, da prepoznamo njegove tragove i vidimo jasnije kamo nas vodi, da nas nauči lomiti kruh, dijeliti život s drugima kako nas je on naučio, da i nas prepoznaju kao njegove sinove i kćeri, da i mi poput dvojice učenika radosno i bez straha trčimo navijestiti njegovu radosnu vijest. Krist je uskrsnuo, aleluja. Kako reče pjesnik, pa operi srce u svetoj ispovjedi. Ruke neka ostanu zemljave i sjedni za stol kameni bez zlata i ruha, dođi da se prepoznamo u lomljenju kruha. Neka vam ovog Uskrsa pisma budu otkrivena. Neka srce gori svetim žarom vjere i pouzdanja u onoga koji po Euharistiji ostade s nama da nas hrani na putu do vječnosti. Onaj koji je u Emausu iščeznuo iz pogleda dvojici učenika nakon što su ga prepoznali, neka vam dadne milost da ga susrećete, prepoznate i da nam svima jednom otvori vrata vječnosti gdje ćemo zauvijek biti s njim. Uskrsli neka vas ispuni svojim uskrslim životom. Župnik u Skradinu Don Darko Poljak poruku Uskrsa vidi u prirodnim ljepotama nacionalnog parka. Poruka je, čini mi se, na poseban način vidljiva u ovom prekrasnom prostoru nacionalnog parka, pa će biti samo za trenutak osoban. Kad dođemo ovdje u ovu prekrasnu Božju prirodu, onda uhvatimo onu i osjetimo onu neizrecivu emociju po kojoj u ovoj ljepoti ovaj svijet kao da vidim po prvi put. I čini mi se da je to negdje u blizini te emocije i poruka Uskrsa i ovog današnjeg uskrsnog ponedjeljka, a to je da u prostoru Božije neponovljive vječnosti osjećamo možda upravo jednu takvu stvarnost koju, kako rekoh, možemo osjetiti u ovom predivnom prostoru Božje prirode, a to je da svijet vidimo po prvi put i po zadnji put i vidimo ga onako snažno i intenzivno, neizrecivo intenzivno, kao u ovom prostoru Božje prirode. Mislim da je to otprilike i poruka vječnosti i da nas tako nešto očekuje u vječnosti i da nam je cijeli ovaj naš život hod da taj osjećaj i tu stvarnost još više u svom životu i ostvarimo i prepoznamo i kroz nju pogledamo sve što nam se u životu događa. Okupljanja na uskrsni ponedjeljak na Skradinskom Buku započela su skromno 1996. godine, kada se mali broj entuzijasta vjernika Skradina po prvi puta okupio. I to zahvaljujući nekadašnjem župniku Skradina Don Anti Lovriću Caparinu i obitelji Šupuk, koji su vlasnici crkve Svetog Nikole. Pa, znači mi vrlo mnogo. Evo, i malo narušenog zdravlja, sa užitkom sam ovdje,
I s užitkom smo pripremili ova jaja koja su, će se blagosloviti, koje će ljudi poniti sobom. Evo, 2 godine je bila pauza zbog ove korone, ali evo, valjda i ovi dragi Bog pridonija da se ova tradicija obnovi. Evo. I nadamo se da neće zamrijeti, da će i naši potomci nastaviti s njom. Evo, i vama isto ovo mjesto znači ova crkvica, vjerujem također. Apsolutno, dio naše baštine i eto, pokušavamo to sačuvati kao što su sačuvali naši preci. Doduše, sa dosta poteškoća jer baš nemamo mnogo razumijevanja, ali nastojimo da ovo ide dalje i da se to ne zaboravi. Ovdje se zgodno spomenuti don Ante Lovrića koji je bio pokretač praktički svega ovoga. Apsolutno. 1995. je ova crkvica vraćena u svoju funkciju jer je ona bila devastirana u prijašnjim vremenima i ukazom tadašnjega biskupa je don Ante Lovrić dobio odobrenje da u ovoj crkvici održavamo misu, znači za Svetog Nikolu u spomen imena i Svetog Nikole ove crkvice i organizaciju ovoga Emausa u jedinstvene mise u prirodi, šta ja znam u široj okolini. U svakom slučaju, don Ante Lovrić je napravio ogromnu stvar, jer je to upravo njegovim zalaganjem, njegovom zaslugom, angažmanom i svim ti počeo sa ovom tradicionalnom manifestacijom. Tradicionalnom misom i evo, ja mu se zahvaljujem i ovom prilikom i sjećamo se uvijek njega rado i uvijek ga treba spominjati jer je to jedna velika stvar koju je on napravio. I vi se također sjećate? Također, da. On veseljaka velikoga. Veseljaka i mislim, stvarno treba velika zahvala i sa strane naše obitelji, jer zahvaljujući njegovim naporima i je potpomognuto da ova tradicija se nastavi i da se započne sa ovom svetom misom na Emaus. Tako da svakako je, tako reći, dio obitelji. Hvala Isusi Marija, drago mi je što smo opet zajedno, što možemo zajedno polomiti Božju riječ. I tu riječ, vjerujem, svatko od vas će raspirivati dalje i dalje, postati upravo poput apostola koji je susreo živoga Isusa, jer je on uskrsnuo. Njegov grob je prazan, zato tu radosnu vijest nosimo dalje i prenosimo. Isus je živ, uskrsnuo je. Poslušajmo danas riječi Svetog Evanđelja iz Evanđelja po Ivanu, 20. glava, reci od 19. do 31. U večer tog istog dana, prvog u tjednu, dok su učenici u strahu od Židova bili zatvorili vrata, dođe Isus, stane u sredinu i reče im: mir vama. To rekavši, pokaza im svoje ruke i bok i obradovaše se učenici vidjevši Gospodina. Isus im stoga ponovno reče: mir vama, ko što mene posla Otac i ja šaljem vas. To rekavši, dahne u njih i kaže im: primite Duha Svetoga, kojima otpustite grijehe, otpuštaju im se, kojima zadržite, zadržani su im. Ali Toma, zvani Blizanac, jedan od 12 ne bijaše s njima kad dođe Isus. Govorili su mu dakle drugi učenici: vidjeli smo Gospodina. On im odvrati: ako ne vidim na njegovim rukama biljega čavala i ne stavim svoj prst u mjesto čavala, ako ne stavim svoju ruku u njegov bok,
neću vjerovati. I nakon 8 dana bijahu njegovi učenici opet unutra, a s njima i Toma. Vrata bijahu zatvorena, a Isus dođe, stade u sredinu i reče, mir vama. Zatim će Tomi, prinesi prst ovamo i pogledaj mi ruke. Prinesi ruku i stavi je u moj bok i ne budi nevjeran, nego vjeran. Odgovori mu Toma, gospodin moj i bok moj. Reče mu Isus, budući da si me vidio, povjerovao si. Blaženi koji ne vidješe, a vjeruju. Isus je pred svojim učenicima učinio i mnoga druga znamenja koja nisu zapisana u ovoj knjizi. Ova su zapisana da vjerujete. Isus je Krist, Sin Boži, i da vjerujući imate život u imenu njegovu. Dragi moji, druga nedelja, Uskrsna nedelja, jest posebna nedelja zato što je to nedelja božanskog milosrđa. Božje milosrđe je stalno prisutno u Svetom pismu. Od početka Svetog pisma skroz do nakraja vidimo da je Bog milosrdan. Nakon grijeha dolazi kazna. Čitamo tako u Svetom pismu. Ali svaki put Bog dolazi sa svojom inicijativom. Daje novu šansu svakom čovjeku. Bilo Adamu i Evi, dao je odjeću, kožnatu odjeću, bilo da je dao Kainu pečat, zahvaljujući tome nitko nije smio podići ruku na Kaina, i ostalima ljudima koji su sagriješili, Bog ih uvijek označavao i štitio na taj način. Brate i sestro, Božje milosrđe upravo to je to. Bog izljeva svoju ljubav koja se pretvara u milosrđe. Milosrđe, naravno, pretpostavlja i kaznu, jer to je pravednost, ali milosrđe jest opraštanje, potpuno opraštanje, i kako kaže sestra Faustina, bolje proći prvo kroz vrata milosrđa nego kroz vrata Božje pravednosti. Dragi moji, to je jedna stvar koju sam htio vama danas reći. A druga stvar, meni je fascinantna taj odlomak iz scena, zapravo kada Isus susreće se sa apostolima. Tri puta njima govori mir vama. Mislim da današnjem svijetu tako potreban mir, osobito tada kada mislimo na rat na području Ukrajine, kada mislimo na druge ratove oko nas, kada mislimo na naše obitelji koje se raspadaju, nažalost sve više i više ljudi ne pronalaze neki smisao svoga života. Tada osjećamo da je potreban šalom. Taj mir nije samo odsutnost rata. Mir koji daje Isus, uskrsnuli gospodin, jest šalom. To znači taj mir koji dolazi iznutra. Mir koji oslobađa cijelog čovjeka kada mirno spavaš, kada udišeš Božjeg duha i znaš da je sve u redu, da je sve na svom mjestu. To je taj mir kada si ujedinjen s Bogom. I još jedna stvar. Čitamo danas o Tomi i poznamo Tomu kao nevjernika. Tak su ga nazvali, nevjerni Toma. Nitko od nas ne bi htio biti tako nazvan, osobito kad čitamo evanđelje. Zamislite, neko čita evanđelje o tebi i tamo kaže nevjerni Arek ili nevjerni Ivan ili ne znam tko nevjerni. Tako i Toma. Ima nadimak nevjeran zato što nije povjerovao da Isus uskrsnuo. Međutim, kad bismo pažljivo pročitali još jednom taj odlomak, vidjeli bismo da Toma ima još jedno ime, to jest Didimos, njegov nadimak, što znači blizanac. Nigdje u Svetom pismu ne piše da Toma ima brata svoga. Prema tome, crkveni otci govore da svatko ko čita upravo postaje blizanac, taj isti brat svetog Tome. Svetog Tome. Pogledajte, sumnjao je u Isovo uskrsnuće, opet je svet. I ti si, kad čitaš, kad slušaš Božju riječ, ti si blizanac, brat svetog Tome. Zašto je Toma nestao? To niko ne zna, ne piše u Bibliji, ali možemo pretpostavljati, gledajući naše živote. Moguće da se razočarao u Boga, zato prvi put nije bio zajedno sa apostolima. Zato što Isus je rekao da će sve biti dobro,
da će okupiti apostole, da će biti on kralj, da će biti jedno kraljevstvo. A nakon Velikog petka sve se nekako raspršilo i svi su se razišli. Moguće da je bio ljut na Isusa. Moguće. Druga stvar, moguće da se Toma naljutio na crkvu. To znači na svoje kolege, prijatelje, apostole. Jer oni su prva crkva koja se okuplja i koja moli. U tekstu čitamo da su svi bili u strahu. Vrlo zanimljivo. Zato što strah na grčkom jeziku pravo znači fobija. Oni su tamo bili u dvorani posljednje večere u fobiji. Čim su se otškrinjila vrata, neko bi ušao, wow, moguće da će po nas doći Židovi pa će nas ubiti. To je takva crkva. Moguće da je Toma tada rekao, ne, ja ne želim takvu crkvu. Crkva koja se boji nije Kristova crkva. Ili treće rješenje, moguće da se Toma naljutio sam na sebe, pa zato nije došao. Razočarao se sam u sebe. Mi znamo kad se događa teški grijeh, onda čovjek je razočaran u sve, ali ponajprije u sebe. Opet mi se to dogodilo, opet sam pao, opet nekako nisam shvatio Božju milost, Božje milosrđe, ili misli opet moram iskoristiti to Božje milosrđe, biti preuzetan. Brate i sestro, ne znam što je točno to mi bilo, ali u Tomi, u blizancu, mome, sigurno mogu sebe prepoznati. A ti, vjerujem, možeš sam sebe prepoznati. Zar nije tako? Koliko puta smo rekli da je Bog kriv za nešto, da je kriv Isus za nešto, da je crkva onakva kakva jest kriva za nešto, zato više neću doći na svetu misu, jer živciram onaj svećenik tamo koji govori onako kako govori. Ili koliko puta sam si se u sebe razočarao i više ne znaš što ćeš i kako ćeš. Upravo danas, na dan Isusova uskrsnuća, na dan kada Isus je uskrsnuo, kada je došao među svoje apostole, na taj dan on dolazi iznova i kaže, mir tebi, neka nestanu tvoje sumnje, jer ja tebi pokazujem svoje rane. Upravo na blagdan Božjeg milosrđa, na blagdan pobjede nad zlim duhom, nad đavlom, nad grijehom, nad slabošću, ti gledaš moje rane. Zato su ostale na mom tijelu. A kako kaže prorok Izaje, u njegovim ranama je naše spasenje, naše zdravlje. Braćo i sestre, hrabro naprijed, neka nas Gospodin sve čuva i očuva, a neka nas prati Boži blagoslov, što želim tebi od srca. Prepoznaj Božje milosrđe u svakom trenutku, a osobito u sakramentu ispovjedi. Hvaljen Isus i Marija. Poštovani gledatelji, došli smo do kraja vjerske emisije Riječ nade na televiziji Šibenik. Gledajte nas u iduću subotu u isto ovo vrijeme. Svima vama želim i dalje uskrsnu radost u vašim životima. Mir i dobro. Tiho bile sveti odvjetniče.